Dobar dan, ja sam Tatjana Keraš, liječnica u kliničkoj bolnici Dubrava, internist, kardiolog i intenzivist, pročelnica Zavoda za hitnu i intenzivnu medicinu i klinici za unutarnje bolesti. Sada se nalazimo u kliničkoj bolnici Dubrava, na mjestu za plaćanje zaštitne opreme prije ulaska u COVID dio u kojem leže bolesnici zaraženi koronom. Prvi bolesnik u našu ustanovu hospitaliziran je prošle godine 23. ožujka. To je bio prvi val koji je zapljusnuo našu bolnicu. Tada su bili hospitalizirani stariji bolesnici, u pravilu bilo riječ o ljudima 70. i 80. godina života. S obzirom da je prošao već period od više godinu dana, otkriveno je cijepivo, starija populacija se većim dijelom i dosta procijepila i ima odgovore na zaštitu. U ovom valu proljetnome imamo značajno mlađe bolesnike, riječ je o ljudima starima 50. i 60. godina života. Što se tiče smrtnosti, prošle godine smrtnost nam je bila dosta visoka, bolesti se jako malo znalo, sada imamo daleko više iskustva, a i bolesnici su mlađi, tako da je u ovom trenutku preživljenje u COVID bolnici, kliničke bolnice Dubrava, veće od 70%.